Na priče o sumnjama na brutalnost i neljudsko postupanje hrvatske policije na našim granicama, nešto je na što su se, kako bi uz ostale rekao ministar Božinović, svi već navikli. I navikli su se i na to da ministarstvo samo lakonski odgovara da dokaza da bi oni bili ti koji su odgovorni za ozljede o kojima svjedoče migranti, nema. Međutim, posljednja vijest koja je stigla od Danskog vijeća za izbjeglice ipak je izazvala puno više, čini mi se, pozornosti od onih prijašnjih. Prenijeli su je, kako kaže sam predsjednik Republike i ugledni svjetski mediji poput britanskog Guardiana. Pitanja su i dalje tu. Ono što je možda drukčije nego u prijašnjim slučajevima jest da je Andrej Plenković prilično jasno zatražio istragu o ovom događaju. O svem onome što se događa na hrvatskim granicama, o svim sumnjama i o tome kako bi se trebalo pomiriti sigurnosna i humanitarna pitanja, govorila je o našem programu prije nekoliko dana i povjerenica za unutarnje poslove Europske komisije, gospođa Johansson. Podsjetit ćemo vas na njene ključne poruke. Hrvatska vlada mora razviti dobar sustav praćenja, a mi iz komisije također planiramo poslati i misiju na sam teren zajedno s hrvatskim tijelima vlasti kako bismo pomogli da se razriješi ovo pitanje, jer naravno moramo se uvjeriti i osigurati da ne zlostavljamo nikoga, i zato sam vrlo zabrinuta zbog ovog izvješća. Bitno je da hrvatske vlasti istraže sva ta navodna prisilna vraćanja i zlostavljanja. Mislim da je bitno i za budućnost da razgovaramo o paktu o migracijama i azilu koji sam stavila na stol, a taj pakt uključuje novi pravni mehanizam prema kojem sve države članice moraju biti obvezne imati neovisne sustave praćenja kako bi osigurale da se prisilna vraćanja ne događaju na našim vanjskim granicama. Tim mehanizmom ne smije upravljati vlada koja bi tako pratila samog sebe. To mora biti neovisan mehanizam praćanja. Dakle, agencije za zaštitu temeljnih ljudskih prava bi zapravo trebale pomoći državama članicama da uspostave takve neovisne mehanizme praćanja. Relativizacija optužbi ovaj puta došla je s Pantovčaka od Zorana Milanovića, koji je doveo u pitanje kako one koji prijavljuju, tako i sadržaj same prijave, tvrdeći da je policijska brutalnost nešto što je realnost ako želimo čuvati granice. Nekoga nazvat ozbiljnim medijima, to znači već potpisati optužnicu Hrvatskoj državi, jer ozbiljni mediji nešto kažu i Hrvatska je kriva. Dakle, ja sam tu Hrvatsku vodio u vrijeme najveće migrantske krize, kada je preko pola miliona ljudi prešlo kroz Hrvatsku, i to u velikom redu. Međutim, ajmo se sad u perspektivi pomaknuti 5 godina i stat danas tu gdje jesmo. Vala migranata više nema. Ne može se više doći iz Turske u Grčku, ograde su sagrađene i granice se moraju poštivati. Ja mislim da jedan broj ljudi dolazi, dakle, na jedan nedopustiv ilegalan način kroz Bosnu i Hercegovinu ili preko Bosne i Hercegovine, pa i preko sarajevskog aerodroma, i dolaze u stvari čekati svoju priliku. Dakle, to nisu ljudi koji su egzistencijalno ugroženi i po meni, na njih se uopće ne primjenjuju one klasične odredbe konvencije o prognanicima iz 1950. godine, kada je prije 70 godina stvoren jedan elaborirani, detaljni pravni okvir za zaštitu, ali zaista, zadnjih očajnika koji su ono bježali pred vatrom i zvjerima. Ovo danas nije to. Dakle, pravilo zabrane refulmana, odnosno vraćanja natrag ljudi koji ilegalno prelaze granicu, se odnosi na one koje vraćaš u kanđe i ralje lava ili nešto tako opasno. Ovdje i hrvatska policija vraća u ipak civiliziranu zemlju na rubu Srednje Europe, Bosnu i Hercegovinu, a ne u more. Ali policija također primjenjuje legalnu silu. Policija je, dakle, tijelo legalne represije prema zakonu. To nije lijepo, ali to je tako. Država bez toga ne postoji. I granice i sigurnost građana i njihove imovine i mir se moraju čuvati. I meni je savjest sad potpuno mirna, jer znam da se ne radi o nikakvim ljudima koji će, ako ih se vrati prema Bihaću, biti tamo uhapšeni, proganjani, zatvoreni, ubijeni, nego da će opet tražiti neku svoju šansu koja u međunarodnom pravu ne postoji. Ne postoji pravo na ilegalan prelaz za granice u miru. Nema ga. Žao mi je.
Čuli ste još jednom Zorana Milanovića, bila ovo prošlotjedna izjava. Moja gošća je Antonija Pindulić iz Centra za mirovne studije. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Za početak molim vas da prokomentirate poziciju predsjednika Republike koji možda ne slučajno kao da pokušava sakriti priču o povratku osoba koje nelegalno uđu u Hrvatskoj, odnosno iza te priče sakriti pitanje nasilnosti odnosno tretiranja tih ljudi. Dakle, jedna je stvar, treba li kad ih se otkrije vratiti u Bosnu i Hercegovinu, drugo je pitanje, treba li ih pritom zlostavljati? Pa evo, točno tako. Ne znam uopće odakle bi počela sa analizom ovakve izjave. Ono što prvo želim napomenuti je da zaista netko ko govori na ovakav način pokazuje donekle nepoznavanje međunarodnog prava. Dakle, ta konvencija, Ženevska konvencija koja je, kako predsjednik sam voli reći, by the way, iz 1951. godine sa važnim protokolom iz 67. godine, upravo ide kontra onoga što je predsjednik u ovoj izjavi rekao. Odnosno, predsjednik gleda kao jednu homogenu skupinu ove ljude koji pokušavaju, znači, od Evropske unije zatražiti međunarodnu zaštitu, a upravo ta konvencija koju on spominje insistira na tome da se svaki pojedini slučaj zahtjeva za međunarodnom zaštitom sagleda individualno. Dakle, ne možemo znati u kojoj situaciji je koja od ovih osoba i od kakve pogibelji ti ljudi bježe. Pa prema tome, sami temelji ove konvencije idu protivno onome što smo, dakle, čuli u ovoj izjavi. A onda isto tako, da, trebamo se odmaknuti 5 godina od 2015. odnosno 4 godine od 2016. kada su sustavna nasilna protjerivanja migranata započela sa područja Republike Hrvatske. Dakle, 4 godine svjedočimo tome da postoji niz navoda, da postoji niz izvješća međunarodnih i domaćih organizacija o tome da se izbjeglice i drugi migranti ilegalno protjeruju sa teritorija Republike Hrvatske. Zbog toga je ovakva izjava i jako okrutna i jako neodgovorna, jer odgovorno bi bilo zatražiti od institucija u Republici Hrvatskoj da poštuju zakon i zatražiti od neovisnih institucija da pokrenu učinkovite istrage kako bi se sankcionirali oni koji možebitno krše ljudska prava na našim granicama. Stoga su to neki koraci koji su nužni kako bi se spriječila ovakva postupanja, dakle kako bi se spriječila kršenja ljudskih prava na granicama Republike Hrvatske. Ja ću vas samo, Antonija, zamoliti sekundu da ostanete s nama, odnosno da zastanemo u razgovoru. Naime, slikom ćemo otići do Berlina, naprosto zato da bismo gledatelji upozorili na činjenicu da je upravo počela konferencija za medije Angele Merkel. Kancelarka Njemačke predstavlja nove mjere koje njemačka vlada namjerava uvesti kako bi pokušala obuzdati epidemiju COVID-19 u Njemačkoj. Dosta se spekuliralo o tome što će biti sve uključeno u novi paket mjera. Ono što za sada saznaje Deutsche Welle jest da bi se od 2. studenog u Njemačkoj trebali zatvoriti barovi i restorani, kao i kulturna mjesta vezana za kulturna događanja i za rekreaciju. Ostaju i dalje otvorene sve škole, dječji vrtići i općenito sustav dnevne brige za one kojima je to potrebno. Trgovine nastavljaju raditi, međutim, po strožim pravilima, u svakom trenutku jedna osoba na 10 kvadratnih metara može biti u dućanima. Također, neće više biti moguće prisustvo gledatelja na utakmicama Bundeslige. Nešto što bi se moglo nazvati
čini mi se prema onome kako to upravo kolege iz Deutsche Welle definiraju kao jedan light lockdown, ali u svakom slučaju novi paket mjera. Naravno, pratite i dalje program N1. Vrlo brzo donosimo i ostale detalje nakon ove konferencije koja upravo ovim trenucima uživo traje u Berlinu. Vraćamo se našoj priči. Gospođo Pindulić, dakle, jasno ste skicirali, čini mi se, odgovornost Zorana Milanovića, odnosno problematičnost njegovih izjava. Koje su posljednje informacije sa terena, odnosno možete li iščitati da pozornost javnosti i na koji način utječe na postupanje hrvatske policije? Sa terena zapravo informacije koje dobivamo je ta određena učestalost ovakve prakse. Dakle, svjedočanstva izbjeglica i drugih migranata postaju, zapravo su jednake kvantitete, recimo tako, učestali su u jednakoj mjeri, ali ono što iščitavamo je da su metode nasilja, metode mučenja sve okrutnije. Eto, u ovom zadnjim slučajevima čak smo zaprimili i navode o silovanjima. Koliko zapravo ima veze to da je javnost u to upućena, ne vidim zapravo mijenjanje nekakvog odgovora MUP-a na ovakve situacije. Zapravo uvijek se tu radi o nekakvim paušalnim izjavama o tome da je interna istraga provedena, gdje zapravo te interne istrage u kojima MUP istražuje MUP u situaciji kada zaista svjedočimo tome da postoje 4 godine svjedočanstava, znači na stotine tisuća svjedočanstava o kršenjima ljudskih prava od strane MUP-a, zapravo dovodi se u pitanje koliko više možemo smatrati da su i takve izjave i takve paušalne neke izjave, znači o tome da se to nije desilo, i te istrage koje su interne, koliko zapravo mogu biti učinkovite pošto nisu neovisne. Također, čuli smo i izjavu povjerenice Johansson vezano za zahtjev za standardiziranjem nadzora vanjskih granica Unije i uspostavljanje mehanizma neovisnog nadzora. Može li se što od toga dobroga očekivati? To je svakako nešto što međunarodne organizacije i domaće organizacije, znači civilni sektor, na što pozivamo već godinama, dakle uspostavu neovisnog sustava nadzora na granicama. To za sad u Hrvatskoj ne postoji, iako su postojali navodi da je on uspostavljeno, to se ispostavilo da je neistina zbog toga što su organizacije koje su bile prozvane da takav sustav provode, rekla da zapravo nikad nisu provodile takav sustav, niti im je to u mandatu. Stoga je nužno uspostaviti čim prije sustav nadzora nad granicama koji će stvarno biti neovisan. Upravo onako kao što je rečeno u izjavi, dakle da ne može vlast, odnosno vlada, monitorirati sami sebe, odnosno ne može MUP monitorirati sam sebe. Tu svakako treba uključiti organizacije i institucije koje su neovisne. U međuvremenu ipak pojedini ljudi uspijevaju dobiti status zahtjeva, odnosno osobe koje su podnijele zahtjev za međunarodnom pravnom zaštitom, odnosno tražitelja azila. Imamo i ljude koji su dobili azil u Hrvatskoj, međutim onda se svi oni nađu pred novim izazovom. Kako trenutno tu izgleda situacija i na tom polju CMS nastoji probuditi javnost, čini mi se? Da, što se tiče same integracije kada se oni nalaze u Hrvatskoj, svakako se suočavaju sa brojnim problemima što se tiče u edukaciji, pronalaženju nekakvog zaposlenja. Isto tako, općenito klima ponekad nije najsklonija, recimo to tako. Općenito isto tako jedan sistem u kojem oni imaju pristup institucijama je ponekad
ponekad otežan. Svakako tu nalazimo određene zapreke koje oni, znači tražitelji azila i azilanti na koje najlaze, i kao CMS naravno i u tome nastojimo pomoći i surađivati sa institucijama na način kako bi se poboljšao sistem integracije. Vidite li tu pomake na bolje? Pitam vas to zato što smo uz ostalo nedavno mogli vidjeti u našem programu reportažu iz Bosne i Hercegovine u kojoj se nalazi mnogo mladih ljudi koji su dovedeni u situaciju koja ne može biti ni na koji način dobra niti za njih, niti za Bosnu i Hercegovinu. Školovati se mogu samo do razine osnovne škole, što znači da imate mlade ljude koji nemaju perspektivu, nemaju posla, nemaju mogućnosti ići naprijed u nekom osobnom životu, a to je, bojim se, onda savršen okvir za to da njihovi životi krenu u potpuno krivom smjeru, uključujući u konačnici čak i radikalizaciju. Pa zapravo je teško sad nekako prezentirati sve te probleme s kojima se oni integraciji susreću. Svakako bi tu naglasila da nekakva integracijska politika je naprednija od one koja je na snazi u Bosni i Hercegovini, ne zbog toga što želim nekako komparirati, nego želim reći da ipak sustav na neki način bolje funkcionira. Ali svakako neke rupe postoje dosta zapravo se svaljuje na civilno društvo da pokušaju te rupe popuniti, što naravno u nekom segmentu i radimo, ali od sustava se svakako očekuje više. Za sam kraj, vrlo kratko, čitava ova priča u kontekstu zakona o strancima, što CMS traži, predlaže? Pa CMS svakako je predlagao bolji sustav što se tiče ne samo zapošljavanja, jer u tome zapravo u zakonu o strancima tu se dovodi najviše noviteta, ali ono protiv čega zapravo, za izmjene čega se borimo već dosta dugo, je ta kriminalizacija solidarnosti koja zapravo brani određenu solidarnost, određenu pomoć ljudima u nevolji, odnosno izbjeglicama i drugim migrantima, gdje se građani Republike Hrvatske i oni koji se nalaze na teritoriju Republike Hrvatske nađu zapravo kriminalizirani zbog toga što nekome žele pružiti podršku u vidu nekakve humanitarne pomoći. Dakle, taj izuzetak kriminalizacije solidarnosti, kada je to iz humanitarnih razloga, nije do kraja limitiran, nije do kraja definiran, i stoga tu postoji veliki nekakav sivi prostor u kojem se aktivistička djelovanja i humanitarna djelovanja mogu kriminalizirati. Gospođo Pindulić, hvala vam na gostovanju u našem programu. Nadajmo se pomacima, nadajmo se neovisnom nadzoru i podsjetimo još jednom, čini mi se, na ono najvažnije pitanje toga hoćete li nekome dati ili ne azil. Ne može se skrivati iza pitanja toga je li prihvatljivo nasilje na granicama ili ne. Antonija Pindulić iz CMS-a bila je gošća Newsrooma. Hvala.